Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Bok, ja sam Ida i molim vas i dalje klikajte na portal svjetljepote.hr. Našu smo današnju priču pripremali još od ožujka. Naime, u Poliklinici Bagatin tijekom 3 mjeseca pratili smo kako različiti estetski problemi postaju prošlost za Brigitu i Anju. Glavna uloga u prvoj priči pripala je 37-godišnjoj Brigiti iz Ljubljane, koja je u nagradnoj igri časopisa Žurnal osvojila estetsku operaciju po želji u Poliklinici Bagatin. Koji je njen estetski problem? Kad sam išla na porod, imala sam carski rez i nakon carskog reza ova koža se mi nije više popravila. Uz iznimno pozitivan pristup, osjetili smo i veliku želju za uspješnim rezultatom. Nakon ove operacije očekujem da će biti moja koža na trbuhu ljepša, kako vi kažete, glatka. Da i oblika trbuha, očekujem da će biti oblika trbuha ljepša. I ovaj dio kože koga je suviše, da ga neće biti. Naravno, stručnjaci Poliklinike Bagatin dijagnosticirali su problem i ponudili rješenje. Kod gospođe je problem da ima više kože i potkožnog masa tkiva u području centralnog dijela i donjeg dijela trbušne stjenke i da ima razmaknute trbušne mišiće, što ćemo sada u ovom aktu korigirati. Zahvat se zove abdominoplastika, to je metoda kojom se približavaju trbušni mišići i uklanja više kože i potkožnog masa tkiva iz donjeg dijela trbušne stjenke i na taj način dobija lijep rezultat, odnosno ljepša i ravnija trbušna stjenka. 3 mjeseca nakon operativnog zahvata prisustvovali smo kontroli. Evo ga, tu možemo vidjeti prije kako ste izgledali i sada nakon. I vidi se, dakle, slike su u istom položaju, dakle, kako je bilo. Tako da se vidi da je ovaj višak koji je tu prisutan, da ga tu više nema, ali i ova kontura koja se gleda sa strane, da je puno bolje. Ja mislim da smo dobili ono što ste željeli i da je to onakav rezultat kakav ste priželjkivali. Sa 10 cm manjim opsegom struka i formom kao prije poroda, Brigiti osmih ne silazi sa usana. Najprej bi rada pohvalila doktora Dinka za zelo profesionalen odnos, zelo prijazen. Predvsem sem pa vesela, ker so zelo dosledni. Hočem povedati, da tisto, kar so mi rekli, kako bo, tako je bilo. Počutim se bolj fit, bolj sem zadovoljna sama s sabo, tako na splošno počutje je boljše. Brigitinim riječima uistinu ne trebamo ništa dodavati, jer nje nam je osmijeh otkrio sve. Druga priča, 23-godišnja Anja, osvojila nas je jednostavnošću i otvorenošću. Za Polikliniko Bagatin sam slišala pri žurnalu in preko Facebooka. Prijala sam se na nagradnu igro in osvojila lepotno operacijo za vrat. Koji je Anjin problem? Imam odvečno kožo na vratu, moj vrat je zelo širok. Ne morem imeti spetih las, tako da ostale punce, ne morem imeti kratkih las. Očekivanja ove mlade djevojke iznimno su iskrena. Končno bom imela normalen vrat, tako kot ostale dekleta, ne bom se več obremenjevala s tem. Lasi bom lahko imela spite v čop, lahko bom imela kratke lasi, ne bom več skrivala vratu za šalom, za puljem, pa tudi bolj se bom počutila. Stručnjaci Poliklinike Bagatin Anji su ponudili odgovore na sva pitanja. Problem, kao što vidimo, nam je jako široki vrat koji je uzrok hiperelastične kože vrata i to ćemo riješiti. S obzirom na nalaz, napravit ćemo lifting vrata. Problem je mala brada, što nam isto daje neizraženu donju čeljust i time jako mali vrat, ko što vidiš ovdje. Ovdje moramo napraviti rez ispred uha i iza uha prema stražnjem dijelu vrata.
Zato da dobijemo jednostavno ovo da ti napravimo, jednostavno da pomaknemo taj vrat prema straga i zategnemo suvišnu kožu koju ćemo između ostalog maknuti i tako da nam ožiljak bude u ovom stražnjem dijelu vrata da se on najmanje moguće vidi. Ovdje vidimo da je vrat širi nego što bi trebao biti uz elastičnu kožu. Ovdje. Znači, napravit ćemo jednostavno ovo tu. Nakon 2 mjeseca, Anja je zbog kontrole ponovno posjetila polikliniku Bagatin. Kao što vidimo sad na slikama prije poslije, znači ovaj rezultat nakon otprilike 2 mjeseca od zahvata, šta smo ovdje radili? Znači, reducirali smo širinu vrata. Kako smo maknuli jedan dio stražnjeg dijela kože vrata, dobili smo jednu lijepu, pravilnu konturu koja nam daje jedan prirodan, normalan vrat. Vrlo su važne redovite rutinske kontrole 6 i 12 mjeseci nakon operativnog zahvata. Nakon godinu dana mi u potpunosti procjenjujemo rezultat operativnog zahvata i gledamo uvijek da li još nešto treba napraviti da taj rezultat bude bolji. Anja je još jedna u nizu zadovoljnih pacijentica Poliklinike Bagatin. Sam zadovoljna. Je razlika, za mam normalno vrat. Prej se je pa vidjela odvečna koža, tako prvo vratu sam mogla skrivat s lesni. Zaključimo. 2 priče iz Zagrebačke poliklinike Bagatin potvrda su uspješnosti rada ovih vrhunskih stručnjaka na zadovoljstvo brojnih pacijentica.